Strategija općine Murter Kornati temelji se na kulturnoj baštini, na turizmu, na poljoprivredi, na ekološkoj poljoprivredi, na gastronomiji. To je dio uz koji smo usko povezani I uz koji Murter kao mjesto I Kornati žive. U budućnosti planiramo odraditi što više pješačkih staza, što više šetnica, što više puteva, zapravo omogućiti ljudima da naš otok dožive onako kako on zapravo je. Jedan od tih projekata je I Murterski muzej na otvorenom ili Murterska veduta I kroz taj projekt ćemo uspjeti dočarati sve ljepote povijesti, kulture, baštine, sve zapravo što Murter čini posebno. Projekt Take It Slow financira se iz prekograničnog programa Europske unije Interreg Italija-Hrvatska. Javna ustanova Razvojna agencija Šibensko-kninske županije projekt provodi u konzorciju s 13 partnerskih organizacija iz jadranskog dijela Italije I Hrvatske. Projekt je osmišljen kako bi se kroz prekogranično partnerstvo s obje strane Jadrana stvorilo zajednički okvir za upravljanje I promociju Jadranske regije kao održive, zelene I pametne europske turističke destinacije. Poseban naglasak projekt stavlja na upravljanje mikroturističkim destinacijama kako bi se potaknulo lokalne zajednice u rješavanju utjecaja turističke industrije te zaštiti I promicanju svoje prirodne I kulturne baštine. Otok Murter izabran je kao pilot područje jer odražava sve ključne odrednice projektnog područja, zajedničku povijesnu I kulturnu baštinu, isprepletene kulturne utjecaje te jednake vrijednosti I način života. Uređenje muzeja na otvorenom Murterske vedute doprinijeti će se promociji I očuvanju arheološke, prirodne I tradicijske baštine, te potaknuti razvoj zelenih I sporih turističkih proizvoda temeljenih na tradiciji, lokalnoj poljoprivredi, gastronomiji I načinu života. Drago mi je što Razvojna agencija Šibensko-kninske županije ovim projektom naziva Take It Slow uspjela pridonijeti revitalizaciji kulturno-povijesne I prirodne baštine otoka Murtera. Radi se o tome da se ovim projektom između ostalog ulaže u mikro destinacije kojima I obiluje Šibensko-kninska županija, koje su često nekako manje vidljive žiži javnosti I koje su često I u jednom zapuštenom stanju I ovakvim projektima upravo ih želimo revitalizirati I želimo u stvari stvoriti jedan potencijal za bavljenje drugim selektivnim oblicima turizma kao što je arheološki turizam, povijesni, kulturni, športsko-rekreativni I ostali. Evo, nadamo se da će I ovaj projekt tome pridonijeti I da će se sve skupa pozitivno reflektirati na opće gospodarstvo I same općine, ali I regije u kojoj se nalazi.